dolazim jednog od najljepših krajeva Hrvatske, u kojemu je jako, jako teško biti Hrvat. Oprostite mi što ne govorim dovoljno glasno, jer tamo se glasno samo smije hvaliti Milošević. Nakon gospode govornika koji su govorili prije mene, teško je govoriti pribrano, čak i o stvarima o kojima se šapuče, razmišlja i sanja 44 godine koliko ja imam. Dolazim iz kraja u kojemu je nametnuto Hrvatima i Hrvaticama da maternji jezik bude srpski. Dolazim iz kraja u kojemu prioritetni strani jezik, trebali da to kažem, je ruski, ali vjerujte, dolazim iz kraja iz kojega vas pozdravljaju Mujo i Suljo, ali ne oni iz Viceva, već vrlo ozbiljan Mujo i Suljo koji se izjašnjavaju kao Hrvati i koji vjeruju u Allaha Đelešanuhu i koji vas nikad ostaviti neće, pa gdje da ste, ovdje ili u Tasmani, u Australiji ili Americi. Koji vas nikad ostaviti neće, ma gdje da ste, ovdje ili u Tasmani, u Australiji ili Americi.